Nekoliko stotina novinara i javnih radnika okupilo se danas na prosvjedu upriličenom u Danu slobode medija. Smrt fašizmu, sloboda novinarstvu ili uređujte vladu, a ne medije, neki su od transparenata što su ih novinari nosili protiveći se politici vlade prema medijima, a na jednom od njih pisalo je ne damo Istru, Dalmaciju i novinarstvo, s očitom aluzijom na ministra kulture Zlatka Hasanbegovića, svojevremenog člana stranke HČSP, koja otvoreno koketira s ustaštvom i NDH, koja je te dijelove Hrvatske ustupila fašistima i nacistima. Mi ovim prosvjedom želimo još jednom ukazati na to da Ministarstvo kulture na čelu sa ministrom Hasanbegovićem, umjesto da pomaže medijima, pa i naravno i kulturi, radi potpuno suprotno. Medijima ni jedna vlast nije osigurala ovih 25 godina dakle, da mogu raditi slobodno i da novinari budu neovisni, ali ovo što radi ova vlast u ovih prvih 100 dana je nešto potpuno strašno. Leković je zadovoljan odazivom novinara na prosvjed, ali razumije i sve one koji nisu došli. Morate znati da je među novinarima zapravo strah i mnogi novinari, pogotovo koji rade recimo na javnom servisu, koji rade u nekim medijima gdje vlast na bilo koji način može utjecati, a može i na neprofitne medije kao što vidimo, jednostavno ih je strah. Prosvjednici su na velikom komadu kartona otisnuli i opću deklaraciju o ljudskim pravima, čiji članak 19. govori o pravu na slobodu mišljenja i izražavanja. Odnosno članak 38. Ustava Republike Hrvatske, kojim se jamči sloboda mišljenja, izražavanja misli, a zabranjuje cenzura. Sindikat novinara Hrvatske danas je odaslao i priopćenje iz kojega izdvajamo. Nemojmo dopustiti da nam oduzmu slobodu govora. Nismo nemoćni. Treba nam samo više inicijative. Ako treba, i pobune i prosvjeda. I više solidarnosti. Novinari moraju jasno iskazati svoj stav protiv ideoloških ratova, jer oni ne doprinose općem dobru, nego interesima ideoloških skupina, koje na taj način žele zakamuflirati kriminal i korupciju na visokim razinama vlasti. Umjesto novinarstva koje će služiti lijevoj ili desnoj opciji, mi smo za novinarstvo koje će političari uvažavati. Stoji u priopćenju u kojem se još navodi da se nova vlast u Hrvatskoj već okomila na neprofitne medije, pa im smanjila ili ukinula dotacije. A isto se dogodilo i s dnevnim listom talijanske nacionalne manjine La Voce del Popolo. Piše potom i da je na HRT-u na dijelu političko kadroviranje, a smjenom vlasti obavljene su hokejaške izmjene urednika i novinara, umjesto da javna televizija bude istinski javni servis u kojem će dominirati novinari i urednici profesionalci. Usto, posljednje vrijeme nije riješen niti jedan slučaj prijetnje novinarima, a dogodio se jedan pokušaj ubojstva. Novinari se grubo ušutkavaju pravilnicima i raznim drugim internim aktima medijskih kuća, pa im se zabranjuje da o pritiscima i cenzuri kojima su izloženi u redakcijama javno progovore. U mnogim redakcijama i danas je tradicionalno održana akcija 5 minuta gromoglasne šutnje, kojom novinari upozoravaju na svoj sve teži položaj, a čime je ugroženo i pravo javnosti na kvalitetno informiranje. Priopćenje sindikata i društva novinara završava riječima Georgea Washingtona. Ako nam oduzmu slobodu govora, onda ćemo glupi i nijemi, možda poput ovaca, bespomoćno stajati u redu za klanje.